Fortenova nije iznenađujuća, ali kako vi to komentirate i kako će utjecati na hrvatsko gospodarstvo, pa i što će značiti za hrvatske građane i što znači zapravo za ulogu Vujnovca u cijeloj toj priči? Kao prvo, ovime se završava transakcija koju je započeo Andrej Plenković sa grupom Borg, kada je preuzeo Agrokor od dotadašnjeg omiljenog HDZ-ovog tajkuna Ivice Todorića, da bi evo nizom postupaka kroz nekoliko godina sada i izručili taj isti Agrokor, odnosno danas Fortenovu, u ruke novog, vjerojatno omiljenog tajkuna HDZ-a Pavla Vujnovca. Pri tome želim naglasiti i da je vlada, zajedno na čelu sa Andrejem Plenkovićem, kroz cijelu tu transakciju izložila sve građane Republike Hrvatske potencijalnoj odšteti prema Ivici Todoriću u iznosu od 7 milijardi eura u slučaju gubitka spora na arbitražnom postupku u Washingtonu, što konkretno znači da će nekoliko generacija, vjerojatno, naše djece taj dug morati otplaćivati prijašnjem omiljenom tajkunu HDZ-a. Što se tiče utjecaja ovog preuzimanja na gospodarstvo u Republici Hrvatskoj, on je zapravo gori nego što je bio u slučaju Ivice Todorića i sad ću objasniti zašto. Kada se donosio Lex Agrokor, tada su obrazloženja koje smo dobivali od vlade išlo u smjeru da se radi o strateškoj kompaniji koja ima jako velik udio na hrvatskom tržištu i da se zbog toga mora, pod navodnicima, spašavati, ali se i govorilo o tome da se radi o izuzetno visokoj koncentraciji koju ima u području proizvodnje i distribucije hrane. Sada, preuzimanjem Pavla Vujnovca, dolazimo do koncentracije nekoliko sektora, i to strateških sektora. I samo da vam pobrojim koji su to. To je željeznički kargo transport, u kojem Pavle Vujnovac ima udio, zajedno sa lukom Ploče, dakle strateškom lukom Republike Hrvatske. To je proizvodnja, otkup i distribucija žitarica u Hrvatskoj. To je otkup, prerada i prodaja voća i povrća. To je mesno-prerađivačka industrija. To je najveći distribucijski lanac i logistika najveća koja iza njega stoji u Republici Hrvatskoj sada preuzimanjem Fortenove. To su poljoprivredna zemljišta, to je proizvodnja i distribucija vode. I uz sve to navedeno, to je i ogroman udio na tržištu energije, odnosno plinskom tržištu, gdje ima izuzetno veliku koncentraciju. Ja stoga pozivam sada Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja da sagleda mogući združeni efekt koncentracija na tri strateška polja: transportu, energetici i poljoprivrednoj prehrambenoj industriji, na neravnoteže u gospodarstvu, ali ja bih rekla i mogućem utjecaju, širem utjecaju, pa i na političko polje. Jer netko ko drži te tri strateške industrije, ima tako veliku koncentraciju u njima, ta osoba, a radi se o jednoj osobi, fizički jednoj osobi, ta osoba ima zaista moć veću i od vlade i od parlamenta. I niti jedna normalna država to nikada ne bi dopustila, ali ne samo da je kod nas dopustila, nego je vlada Andreja Plenkovića čitavu tu operaciju započela, pravno regulirala i vodila sve do ovog trenutka. Spomenuli ste u kontekstu Ivice Todorića, je li sad Vujnovac, Plenkovićev novi Todorić? Pa, kako da kažem, pa nije to sad nova stvar. Mislim, Pavle Vujnovac je HDZ-u posuđivao novce za kampanju. No? Bio je, ako se dobro sjećam, i njihov donator. Pa nije bez vraga da je u aferi Plin za cent upravo najviše profitirao Pavle Vujnovac. Pa nije bez vraga da Vujnovac ima svoje ljude u upravi, odnosno upravama pojedinih dijelova HEP-a. Pa nije bez vraga da je on upravo odabran za takozvanog vinera, pobjednika cijele ove transakcije Fortenova. Pa nije bez vraga da se njemu dala luka Ploče. Pa nije bez vraga da mu se daju zemljišta koje onda prenamjenjuje u građevinska da bi gradio. Pa mislim, jasno je ko donosi te odluke.
Jasno je ko donosi te odluke. Dakle, Plenković je jasno pokazao da tim procesom cjelokupnim upravlja. Pokazao je to kad je osnovao grupu Borg, pokazao je to kad je usvojio Lex Agrokor, pokazao je to kada je završio tadašnju transakciju u Fortenovu. Pokazao je to kada je izravno, dakle, vlada se miješala u to hoće li mirovinski fondovi ili neće kupiti udio u Fortenovi. A šta će sad reći da on nema veze s tim jer je to privatna firma? Pa ne može to više reći. Jer je on cjelokupnu ovu transakciju započeo, vodio i završio. Spominjali ste prije mirovinske fondove. Mislite li, poput nekih vaših kolega u sabornici, da zakon koji se tiče alternativnih fondova zapravo ima vezu sa ovom cijelom pričom? To je vrlo lako moguće, zbog toga što nitko ne zna koja je namjera ulaganja i koja vrsta ulaganja tog alternativnog mirovinskog fonda. Drugo, mi smo vrlo jasno ustali protiv toga da se propiše obaveza uplaćivanja u taj fond i to pazite na slijepo. Na slijepo, da mi ne znamo kud će ti novci ići. A radi se o novcima koji su naši građani kao svoju štednju, svoju privatnu štednju uplaćivali u mirovinske fondove, kojima se sad stavlja obaveza da uplate više od milijarde u alternativni fond za koji kao jamči vlada, a s kojim se ne zna šta će se raditi. Ne zna se šta će se događati. I kome će na kraju pripasti. Dakle, pa to je apsolutno nedopustivo. Ono što je dobro je da je cijela opozicija zbilja vrlo jasno ustala protiv toga, jer znaju da se radi o još jednoj pljački naših građana. Pustimo sad sam mirovinske fondove. Novci koje oni imaju su novci naših građana.